Poštovani gledatelji Hrvatske nogometne televizije, lijep vam pozdrav i dobrodošli u novu emisiju 4+1, emisiju u kojoj ćemo donositi sve najzanimljivije događaje iz svijeta futsala. 16. veljače 2018. godine. Derbi utakmica prve lige za sam početak proljetnog dijela prvenstva u Splitu. Split Tomi protiv Futsal Dinama. Početak neobičan i nekako napola. Svatko s imalo osjećaja za projekte zna da se kreće od početka, a ne sredine sezone. No ovdje to tako nije išlo. Emisija 4+1 imala je svoju premijeru te veljače i bila je logični nastavak upotpunjavanja rupe koja je zjapila crna i prazna po pitanju televizijskog praćenja futsala. Bila je tu za HNTV povijesna završnica Kupa 2016. Iste te godine uživali smo u majstorijama nacionalovih zvijezda protiv ponajboljih europskih klubova. Bilo je kontroverzi poput one kultne iz zagrebačke kutije šibica. Uživali smo u posljednjem Final 8-u Kupa u Makarskoj u epskom finalu dugogodišnjih rivala Nacionala i Splita, ali nešto je nedostajalo. Nedostajalo je sustavno praćenje klubova, natjecanja, juniora, kadeta, žena, veterana. Nedostajalo je mjesto, nedostajalo je točno vrijeme gdje i kada će se svi ljubitelji domaćeg futsala okupiti na jednom mjestu. I tako iz ničega, na glavačke tog 16. veljače, snimljene su prve najave i prvi prilozi za prvo izdanje emisije 4+1. Ovu loptu sam od nervoze 3-4 puta pokušavao ubaciti u gol iza sebe, nikako nije ulazila. Krenuli smo i nastavili skromno. Potrudili smo se iz tjedna u tjedan pokazivati sve pogotke i najzanimljivije poteze ovog atraktivnog sporta. Nećemo se lagati, bilo je propusta, bilo je grešaka, neke su bile ogromne, a neke toliko sitne da su u budnom oku promatrača prolazile ispod radara. Pokušali smo u 100 emisija predstaviti svaki klub, pokušali smo zaći u svaki dio Lijepe naše, od Pule do Dubrovnika, pa sve na sjever do Varaždina i na istok do Osijeka i Vinkovaca. Svaka rasprava o boljitku našeg futsala uvijek je dobrodošla, a one su pogotovo u Makarskoj s Bočom i u Omišu s Jurom i Mijom trajale do usitne sate. Hvala vam i nadalje ćemo se truditi unapređivati sebe i pomagati vama. Posebno mi je drago što mi je Davor Kanjuh bio prvi gost igrač te mi je objasnio poslovne procese i kako se može uz profesionalni sport baviti ozbiljnim privatnim biznisom. Što je partiju briškule sa mnom na Šibenskom banju odigrao Dragan Vuković. Što mi je Duško Martinac pod Novogorca održao lekciju iz balota i pokazao mi da utakmica nije gotova sve dok sudac ne odsvira kraj. Bilo vas je mnogo i hvala vam svima što ste odvojili vrijeme za nas. Surađivali smo i surađujemo skoro futsalom, pratimo aktivno dodjelu za najboljeg igrača godine. Da su emocije, znate već svi kakva stvar, rekao nam je Sveti Duje Makarski. Kako se osvajaju trofeju u inozemstvu, naučio nas je Tiho Novak. A da i vratari mogu biti na vrhu, zna onaj kojeg svi na rivi poznaju, Žare Luketin. Nažalost, najteži trenuci bili su oni u kojima smo se opraštali od ljudi koje sada možemo gledati samo na snimkama i fotografijama. Najteži tekstovi bili su o Matiji Caparu i Oskaru Kadrnki, kao i nekoliko godina kasnije o prvom kapetanu naše reprezentacije Dušku Popovskom. I dalje s knedlom u grlu pišem i izgovaram njihova imena. Ništa ovo ne bi bilo moguće bez tima koji je pomogao da svaka od ovih 100 emisija bude spremna utorkom u 20 sati. Uveli smo u kadar Ljubu s njegovim dvojnikom Igorom Osretkarom, slušali smo njihove pregovore oko Piranskog zaljeva. Mateo je uz vucine taktove u glavi pratio prvenstvo žena u Sisku. Dameo je svog poležana Davida Mataju u domaći u Zagrebu, a komšija je konstantno provocirao Nikolu Čizmića pitanjima o Hajduku. Tu je bio i Čurka, uvijek glasom, pogotovo u finalima, tu se učio i naučio Zizi. Goc, Domagoj, Zlaja i Dominik su u montaži trpili sve naše krivo pročitane tekstove i to u zadnji čas. Matija je sve grafički obrađivao, a Zvonka na vrijeme objavljivala. Bilo je tu mnoštvo dopisnika i suradnika kojima se isto zahvaljujemo, ponajviše hvala Vedranu, Ivani i Šebalju. Ipak najposebnije mjesto ima Dado, koji je vukao konce iz sjene i držao ovaj projekt i onda kada bi ja impulzivno rekao da neću više nikad ništa o futsalu napraviti. Ali jesam i jesmo. I nastavit ćemo dalje. Sretnih nam bilo prvih 100.